Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Emitovanje analognog TV signala u Crnoj Gori presoće će 17. NVO u Biciklome objavila je novi video za 21. U kazahstanskoj prijestolnici Astani trenutno raste hiljade stabljika marihuane, a zasadile su ih vjerovali ili ne gradske vlasti u susret danu državnosti u nedjelju 12. Liberalna partija zahtijeva da se država preko Ministarstva rada i socijalnog staranja ali i drugih državnih organa hitno kroz budžet za 2015. Crna Gora je ključni partner u regionu, kazao je državni sekretar za evropske poslove u Ministarstvu vanjskih poslova i međunarodnog razvoja Francuske Arlem Dezir na sastanku sa potpredsjednikom vlade i ministrom vanjskih poslova i evropskih integracija Igorom Lukšićem. Grčka vlada suočila se s nezadovoljstvom unutar vladajuće Sirize pošto nije ispunila obećanje da će tokom vikenda postići dogovor s međunarodnim kreditorima. Izraelske tinejdžerke se na internetu bore za pravo da kao i dječaci nosje šorceve u školi varka kada je vruće vrijeme. Američka vojna laboratorija je greškom poslala uzorke živog antraksa i u nekoliko laboratorija u Kanadu objavljeno je iz Ministarstva odbrane. Hrvatski građani spadaju među najmanje zadovoljne u Europskoj uniji kada je riječ o kvalitetu života dok su ispitanici s sjevernoevropskih zemalja dali najviše ocjene pokazuje istraživanje Europskog statističkog zavoda Eurostat bivšem šefu menadžerskog tima koji upravlja kombinatom aluminijuma i sadašnjem glavnom rukovodijocu proizvodnje u kapu u ime kompanije Uniprom i Dožiću to je četvrti angažman u podgoričkom kombinatu a svaki je zasnovao kod različitog poslodavca. Polemika oko slučaja profesorice filozofskog fakulteta u Nikšiću Tatjane Bečanović na Jenjave. U Crnoj Gori danas su povoljni uslovi za vožnju, a na pojedinim putevima na sjeveru smanjena je vidljivost zbog magle, saopšteno je iz Automoto Saveza. Generalni sekretar Marko Nikčević juče je uveo vanredne mjere za zaštitu imovine Saveza sindikata Crne Gore i privremeno stavio van snage ranije odluke glavnog odbora koje je lično potpisao imenovanju zamjenika Branka Gardaševića i izvršnih sekretara Vidaka Đuranovića i Rajka Vukadinovića obrazlažući to vanrednim okolnostima. Srpska pravoslavna crkva sprema se da naredne godine u Crnoj Gori obilježi hiljadu. Vlada Crne Gore pripremila je odluku o osnivanju društva sa ograničenom odgovornošću nacionalni parkovi Crne Gore čija će djelatnost između ostalog biti izrade vazdušnih svemirskih letjelica, keramičkih pločica, pogrebne djelatnosti i proizvodnja borbenih vojnih vozila. Predsjednik pokreta za promjene i član predsjedništva Demokratskog fronta Nebojša Medojević kritikovao je pojavljivanje svih nacionalnih nošnji kao simbola prestanka podjela u Crnoj Gori na Kongresu Demokratske narodne partije. Protiv policijskog službenika iz Nikšićaloj, Specijalni tim švedske policije okupio se u četvrtak u tamošnjem gradu Vasterdorlandu kako bi u filmskoj cijelodnevnoj potjeri uhapsio ubicu kralja cigareta Podgoričanina Ratka Đokića koji je ubijen 2003 osumnjičeni za planiranje likvidacije Budvanina Gorana Đuričkovića Cetinjanin Aleksandar Marković i Južnoafrikanac Gregorije Mikael Ferraris 24 upoznali su se u elitnoj borbenoj jedinici poznatoj kao legija stranaca u Francuskoj i saznaju dnevne novine. Opširnije na portalu www.crna.gore.me